Zatvorit ćemo oči. Otvorit ćemo dlanove. Dahnut ćemo kompletno. Potpuno izdahnuti. I osvijestiti taj udah u stomaku, ošitu, prsima. Potpuno izdahnuti, ali bez napora. Samo osvijesti koliko toga zadržavaš u sebi, koliko toga nosiš za ostalog u stomaku, u prsima, u prostoru između lopatica. Sa svakim izdahom probaš još malkice otpustiti, svaku napetost. I uzet ćemo udah na nos. I još jedan put. Nađi mali osmijeh u kutevima očiju, u kutevima usana. I sjeti kako taj mali osmijeh razmekšao cijelu kožu lica. Još malo mekše čelo i obrve. I sa izdahom samo pusti da se sva koža razmekša, prolije prema podu. Svijesti tijeme. Opusti. I uši. Opusti. Usne. Nepce. Grlo. Svijesti čeljust i vidi da vjerojatno držiš čeljust lagano stisnutom. Sa izdahom omekšaj ključne kosti, vrat, glasnice, grlo. Sa udahom osjeti kako širiš cijelo svoje biće, kako dozvoljavaš da nešto izvana uđe unutra, kako daješ prostora nečem novom da te ispuni. Sa izdahom omekšaj ramena, laktove, šake, dlanove, prste, cijelu površinu dlana. Sa udahom osjeti prostor između lopatica, daj mu mjesta, pusti ga da se proširi. Sa izdahom samo opusti lopatice, gornja leđa, srednja leđa, donja leđa. I sa udahom osvijesti stomak. I zamisli da imaš veliki, veliki stomak, da imaš Ganeshin stomak. I samo ga opusti, nemoj držati mulabandu, nemoj ništa stiskat. Pusti taj stomak da bude mekan, da sa udahom onako pohlepno uzme još malo zraka, da se još malo napuše bez kontrole. Sa izdahom omekšaj kukove, sve organe stomaka, bedra, koljena. Još jednom omekšaj usnice, čeljust, čelo. Sa izdahom pusti sjedne kosti da utonu duboko, duboko u pod. I sa udahom se protegni iznutra kao da te nešto vuče za vrh glave. I sjeti taj prostor, osjeti kako te taj udah diže, širi, daj ti priliku za novi pogled na život. I sa izdahom, uz osmijeh, omekšaj koljena, gležnjeve, stopala, sve prste na nogama. Izdah na usta kad god ti treba. Mali osmijeh, mekano čelo. I te tvoje sjedne kosti koje si pustio da propadnu duboko, duboko u pod,
Osjeti kako sa svakim izdahom puštaš korijenje. Kako si sve stabilniji u svojoj vezi sa podom. Osjeti kako se spajaš sa zemljom. Kako te dodirne točke s podom ti daju stabilnost, sigurnost. Izmi još jedan udah na nos. I zamisli da imaš žarenu crvenu kuglu na samom dnu kralježnice, na samom perineumu, na samom dnu torza, dnu zdjelice. Sjeti da postoji jedna toplina, jedan žar, jedna kugla puna lave, crvena, užarena, teška, teška. To je onaj dio nas koji teži zemlji, koji nas spaja sa zemljom, koji nam daje tu težinu koja nam treba da bismo bili u ovom našem trodimenzionalnom svijetu. Sjeti kako ta kugla živa, kako isjava oko sebe toplinu, strast i tu crvenu, užarenu boju. Osjeti sigurnost tog svojeg dijela. I tu težinu. Pritiskanje prema podu. Sa tim osjećajem te crvene užarene kugle ispred sebe zamisli jedan balon od sapunice. Tam prozirni balon praznog prostora ispred sebe. Prostor svih mogućnosti. Držeći na umu taj balon ispred sebe, potraži unutar sebe, unutar svojeg bića, svoje strahove. Nađi svoje, sve svoje strahove i egzistenciju i strah od samoće. Svaki strah koji imaš samo preseli u tu kuglu ispred sebe. Traži, traži, analiziraj, nađi i sa izdahom ga pusti da izađe tvoje polje ispred tebe. Mejkani stomak. Sjeti dah u nosnicama. Mekano lice. I onda kad misliš da je to to od strahova, izdahni na usta. Dalje osjeti svoju čvrstu kuglu, goruću, punu lave, vrelu, kako se vrti na dnu tvog torza. I onda promotri taj svoj balon ispred sebe. Pogledaj šta si stavio u taj balon ispred sebe. Šta si naredao? Pogledaj ga od naprijed i onda ga polako okreni u desno. Pogledaj te strahove sa svih strana. Od ispod, od iznad. I da primijeti
taj balon u svojoj njegovoj cjelokupnosti. I sa sljedećim izdahom, sa svakim sljedećim izdahom, polako, polako otpuhuj taj balon sve dalje i dalje i dalje od sebe. Sa svakim izdahom gledaš kako plovi sve dalje od tebe, negdje gore u nebo, lagan, kristalno proziran, u bojama tvojih strahova. Polako odlazi, visoko, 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 visoko. Dok sa zadnjim izdahom ne shvaćaš da je otišao toliko daleko u nebo, da ga više uopće ne vidiš. Iako je ostala još samo jedna točkica, nasmiješi se toj točkici. Pozdravi je. I zaključi. Svi ti strahovi nekada nečemu služili. Hvala im. I vrati se u svoje tijelo, u svoju zdjelicu. Svoj veliki stomak, veliki, napuši taj stomak. Bude veliki, veliki, veliki Ganesha stomak. Nađi mali osmijeh. I sa izdahom samo otpusti sve skupa. I sjeti područje ispod pupka. Zamijeti da je tu jedno jezero, narančasto, koje nema baš sasvim neke granice. To je jedno tekuće jezero koje svi osjećamo, kao jednu tekućinu u donjem stomaku. Sa svakim udahom pusti taj stomak da se kompletno opusti, osjeti kako ta narančasta tekućina plovi tuda u svim smjerovima, kako te njeguje, kako ti nježno usmjerava. Primijeti da je to isto jedan vrtlog. Manje topal, ali dalje relativno gust. I da osjeti tekućinu u svojim ustima, nektar besmrtnosti na svojem nepcu. Osjeti tekućinu ispod kapaka. Osjeti dijelove kože koji su lagano mokri. Nasmiješi se tekućini u svom tijelu. I da osjeti kako unutar tvog tijela sve teče, sve kola. Unutar tebe je sve puno tekućine, mekane, podatne, nježne, njegujuće. I onda ponovno zamisli prazni oblak sapunice ispred sebe. I primijeti, zašto misliš da si kriv u svojem životu? Mi za tako puno stvari sebe krivimo, za šta realno nismo krivi, ali to nema nikakve veze. Jedino naša percepcija je ono što stvara ovaj svemir. Naša krivnja je samo naša i bez ikakvog pardona. Postavi ispred sebe sve ono za što misliš da si kriv. Sve ono za što tvoje dijete u tebi misli da je krivo. Sve ono što nosiš u sebi već dugo i sve ono što nosiš u sebi u zadnje vrijeme. Si li kriv prema svojim roditeljima, svoje djeci, svojim kolegama, pogotovo svojim partnerima,
prijateljima. Primijeti što ne teče u tvom životu, koji odnosi ne teku, nisu protočni. I sve to fino poslaži u svoju kuglu ispred sebe. Sa izdahom to izbaci iz svog tijela, stavi to ispred sebe. I onda to dobro, dobro pogledaj. Opet izdah na usta kad god ti treba da otpustiš nešto što ti se čini da je veliko. I da doslovno to otpuhneš ispred sebe. Dobro to pogledaj, naprijed. I onda zavrti tu kuglu. Polako, u svim smjerovima. Istraži. Kako izgleda ta tvoja krivnja? Koje boje? Kojeg je oblika? Lagano se nasmiješi. I sa sljedećim izdahom si oprosti. Oprosti si jer si zapravo uvijek radio najbolje što si mogao. Mi uvijek radimo najbolje što možemo u svakom trenutku. I to znamo kad gledamo ljude koji nas povrijede i nakon dovoljno vremena zaključimo, ok, shvaćam. Radio je jedino što je znao. I jadan nije znao bolje. I oprostit ću to. Sebi oprostiti je dosta teže. Ali zašto? Zašto ne vjerujemo da smo radili najbolje što smo mogli u datom trenutku? Shvati da je to opet tvoja projekcija. Tvoja krivnja želi biti kriva jer to je njena svrha. Ali isto tako, svrha naše protočnosti, sve tekućine u našem tijelu, je da to teče, da to otpustimo. I sa izdahom otpuši taj balon daleko, daleko, daleko. Otpusti ga visoko u nebo. I kad vidiš da je ostala jedna točkica, pozdravi je, zahvali joj. Jer te su krivnje tu bile da te učine boljim. Da sljedeći put ne reagiraš na taj način, nego drugačije. To je cijela njihova zadaća da te učine boljim i hvala im. Polako, mekano, vrati se u tijelo, uzmi veliki udah. I osjeti svoj solarni pleksus. Sjeti vatru koja gori u tom centru, poznatu vatru, toplinu. I zamisli unutra jedno žuto sunce, goruće žuto sunce, snažno, jako, neuništivo. U tom suncu gori tvoja volja, tvoje samopouzdanje, sva tvoja snaga je tu. To je tvoj pogonitelj. Ti goriš za svoj život, za svoju strast, sve ono što želiš u životu. Za sve svoje zadatke koji su ti strast. Doslovno kao da te odavde vuče da napraviš pokret prema naprijed. I sjeti kako te kompletno ispunjava ta toplina iz solarnog pleksusa prema glavi, dlanovima, prstima, stopalima. I dok te ta toplina ispunjava ispred sebe, zamisli veliki balon od sapunice, prozirni, kristalni. I onda istraži u svom tijelu čega te sve sram. Kreni od banalnih stvari,
od srama vlastitog tijela koji nam je ugrađen našim društvom. Od srama ispred drugih ljudi, jer što će oni misliti? Srama ispred ljudi koje smo povrijedili. Od srama jer nismo dovoljno dobri. Nađi svoje sramove. Fino ih sa izdahom. Preseli u svoj balon. Nađi sva razočaranja samim sobom koje si si priuštio. Sve greške zbog kojih ti je krivo, kojih te sram. I sa izdahom otpusti izdah na usta kad je teško. Preseli to u svoje polje ispred sebe. I onda pogledaj. Dobro promotri sve te stvari koje si tu postavio. Primijeti kako su neke jako stare. Neke od tih stvari su tako drevne. Kreni balon svim smjerovima. Zavrti ga i straži kako izgleda taj sram, kojeg oblika. Kakve su te greške koje si radio, kojih te sram? Primijeti da je to tvoj balon i ti misliš da netko drugi vidi tvoj balon, ali svatko vidi samo svoj balon ispred sebe. Zahvali svim svojim greškama. Hvala vam greške moje. Hvala vam razočaranja moja. Na svim lekcijama i sa izdahom pusti ga da ode. Primijeti koliko je teško otpuhat ovaj balon. Ova naša vatra same nas iznutra ždere. I zato je teže sa svakim izdahom odgurnut taj balon od sebe. I još malo, još malo, još malo. I vidiš da i taj može poletiti. Može, može. Može poletiti zbog zahvalnosti koju osjećaš. Zbog lekcija koje si naučio. Zato jer si sad puno, puno bolja osoba. I uvijek si radio najbolje što si mogao. Pusti ga. Zahvali mu. I onda izdahni. Duboko, nađi osmijeh, vrati se u tijelo. Sjeti srce kako kuca. I sjetite život unutar sebe, kako vibrira, kako pulsira. Zamisli ovdje oblak zelene boje, jednu maglicu zelenu, lijepu, kao livadu zelenu. Da primijeti da ta maglica izlazi iz okvira tvog prsnog koša. Sjeti da tvoje srce dok kuca i pulsira, širi to pulsiranje, tu vibraciju svugdje oko sebe. Poslušaj vibracije oko sebe. Osjeti pulsiranja svojih prijatelja oko sebe. Svih svojih srodnih duša.
istih duša koje sjede sada tu, pulsiraju s tobom. Primijeti kako svi dijelimo tu jednu zelenu maglicu. Kako zapravo kad je spojimo, doista postajemo jedno polje vibracije. Tako spojeni, uzmimo veliki udah i osjetimo kako sa udahom širimo to naše polje naokolo. Sa izdahom dajmo mu još više prostora. Pustimo ga bez kontrole da se širi. I uživajući u toj jednini, ispred sebe postavimo svoj balon. Uzmemo veliki udah jer znamo da sad tražimo sve svoje tuge unutar sebe. Sve gubitke, sve povrede koje smo primili, sve udarce na naše srce, sa izdahom preseli ispred sebe. Izdahni na usta. Mekše lice i sad pogotovo opusti stomak. Pusti da te tuge dođu i samo ih prebaci ispred sebe. Ti znaš da one tebi ne služe na način na koji su služile u trenutku kad su se dogodile. I onda kad ih preseliš ispred sebe, dobro ih pogledaj. Kreni svoj balon u svim smjerovima. I polako ga sa svakim izdahom pusti da lebdi lagan daleko od tebe. Jer ti znaš da nema gubitka ljubavi. Ljubav je uvijek tu. Ljubav je tu da rađa drugu ljubav. I da je ljubav neiscrpno vrelo energije. Da ima beskonačno mnogo. I da koliko god da si ranjen, i dalje širiš, i dalje je primaš. I kad si osakaćen i onemoćao, i dalje je primaš, i dalje je širiš, i dalje si tu u ovoj materijalnoj stvarnosti, potpuno prepun te ljubavi. Pusti svoj balon, sa svakim izdahom, i onda kad je točkica na nebu, zahvali na svim svojim gubicima, jer su te izgradili, jer su te natjerali da imaš još više ljubavi, da voliš još više. Duboko izdahni, umekšaj čeljust, nađi osmijeh i preseli svu svoju pažnju na područje grla. I zamisli tu jednu maglu plave boje. Primijeti da se ta magla ponovno širi. Sjećaš je kad udahneš, sjećaš je kad izdahneš. I ponovno stavi svoj balon ispred sebe. I primijeti koje su glavne laži u tvom životu.
Njih više ne tražimo unutar tijela. Koji su laži s kojima živiš? Prvenstveno laži koje kažeš samome sebi. Od ovo je dovoljno dobro, do nema veze što sam nesretan. Do nema veze što me lažu. I opet prebaci sve te neistine kojima si okružen. Od onih banalnih do onih tebi jako važnih. U svoj balon ispred sebe. I zaključi da je najgluplje od svega lagati samome sebi o svojoj vlastitoj prirodi. I dokle god lažiš drugima, lažiš sebi. To što primamo laži, možemo jednostavno prebaciti u to da prepoznajemo laži, razumijemo zašto su se dogodile, prihvaćamo, opraštamo i sa izdahom otpustimo. Odgurnimo taj naš balon daleko, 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 daleko u nebo. I sjetimo tu integraciju vlastite istine, vlastite prirode. I vratimo se u tijelo, u točku između obrva, gdje ćemo zamisliti jednu malu plavu blještavu zvijezdu. Dignut ćemo bradu lagano prema gore i primijetit ćemo da je unutar našeg uma svjetlo. Kad zatvorimo oči, unutar naše glave je svjetlo, nije mrak. Prigrli, pozdravi to svjetlo. I onda raširi tu plavu zvijezdu i to svjetlo svugdje oko sebe. Primijeti da je to zapravo cijelo vrijeme tako. Da ti nosiš oko sebe svjetlo. Ali misliš da kad zatvoriš oči da je unutra mrak. Iako zatvaraš oči stalno, ne primjećuješ svoje vlastito svjetlo. Kupajući se u tom svjetlu, opet zamisli svoj balon ispred sebe. I onda nađi svoje iluzije. Sjeti se iluzija u kojima si živio nekad prije. Kojima si vjerovao. Kad si bio mali, si vjerovao mnoštvo iluzija. Što si veći, iluzija je sve veća, sve teža. Ali mi smo sve jači. Naše svjetlo je nama jasnije. I možemo vrlo lako svojim svjetlom obasjati tu iluziju. I dok slažeš svoje iluzije ispred sebe, shvaćaš koliko su one postale nebitne, jel tako? Kako tvoje svjetlo može okupati svaku takvu i najveću iluziju, onu da si odvojen od svih, onu da si sam na svijetu, onu da si ti jedan mali, nemoćni pojedinac. To sve lijepo fino stavi u svoje polje. Zahvali mu jer sve te iluzije su imale svoju ulogu u trenutku kad su došle. I taj djed mraz u kojeg si vjerovao jednom trenutku itekako imao smisla. I ta odvojenost koju si vjerovao je itekako imala smisla. Sve je to dio našeg puta sa zahvalnošću. Sa izdahom pusti taj balon da ode daleko, daleko,
daleko od tebe. Mahni mu veselo, radosno, sjeti kako je srce zakucalo kad si to napravio. U radosti, jednostavnosti, neopterećenosti jednog svjesnog bića. Sa izdahom samo se vrati. Sad i ovdje, sjeti tijelom, pod ispod sebe. I onda primijeti točku na samom vrhu svoje glave. Svoju krunu nađi. I primijeti da je to tvoj ulaz u svemirsku svijest. Kolektivno energetsko polje. I ti to znaš na jednoj razini koja nije moguće objasniti riječima. Ti znaš da se kroz tu točku puniš energijom, da kroz tu točku šalješ informacije, da se hraniš i da hraniš cijeli svijet. Nađi svoj balon ispred sebe i sad nađi sve ono za što prijanjaš na ovome svijetu. I za tijelo, i za život, i za ljude, i za životinje, za egzistenciju, za luksuze, za hedonizme, za asketizme, za disciplinu, za kontrolu, za svoju vlastitu grižnju savjesti, svoj osjećaj manje vrijednosti, za svoje uspjehe, neuspjehe, ambicije. Prijanjamo na cijeli ovaj život, na milijune načina. Primijeti kako si često nezdravo vezan za predmete koji te okružuju, za ljude koji te okružuju, kako nešto što smatraš ljubavlju nije ljubav, nego kontrola. Sve to samo primijeti, priseli u svoj balon, bez prijanjanja, sad još i na to. Sjeti srce kako kuca i reci samom sebi, zašto ja ne bih bio slobodan, potpuno slobodan od svega što me ograničava. Sve na što prijanjam me ograničava. I moja kuća i moj posao i moj partner i moji ljubimci i moja djeca pogotovo. I moja joga me ograničava. Ako prijanjam na nju. Sa izdahom otpusti. Primijeti da je to jako teško. Ali ti to možeš. Jednom tijeliću svijesti svjestan si da to možeš. I da tvoja svemirska svijest, da tvoj Shiva i Shakti unutar tebe znaju da je to sve dio tebe. I da ne moraš dodatno prijanjati, dodatno kontrolirati, dodatno imati veze sa svime. Ne možeš opustit se i pustit da te svemir vodi sinkronicitetima, samom čistom ljubavlju, kroz život, najbolje moguće. Ta vjera u tvoju vlastitu ultimatnu svijest je remećena samo tvojim prijanjanjem, vezivanjem na materijalno. I polako, onoliko brzo koliko možeš, zavrti tu kuglu ispred sebe. Pogledaj svo to čudo stvari na koje prijanjaš. I otpusti. Voli to najviše na svijetu. I ako to doista voliš kvalitetno,
možeš to pustiti. Jer znaš da je tvoja ljubav neuništiva. I nema veze sa vezivanjem. Tvoja ljubav je vječna i rađa novu ljubav. I onda primijeti da kako tvoja kugla pluta prema tom horizontu, sjećaš kako dio tebe pluta prema tom horizontu. Sjeti tu vezanost sad i ovdje na to sve zajedno. I uprosti si ako ne možeš to otpustiti. Ništa ne mora biti sad i ovdje gotovo. To je jedna ideja, smisla tvog puta. Sa dubokim izdahom se vrati u tijelo. I osjeti cijelo svoje tijelo, stopala, zdjelicu, stomak koji se širi mekano, prsa koja se šire, mekano lice, mali osmijeh, mekane usne, sklopit ćemo ruke ispred srca za jednu mantru OM. Zajedno izdah i duboki udah. Osjeti vibraciju mantre unutar sebe, u cijelom prostoru. I onda protrljaj dlanove. Postavi ih na kapke. Otvori kapke unutar dlanova. I opet primijeti cijeli svemir unutar svojih dlanova. I onda polako pusti ruke na koljena. Otvori oči. Dobro jutro. Hari Om, Tat Sat, Namaste.